Bismillahirrahmanirrahim. Najvrednija osobina kojom se kao vjernici možemo okititi je iskrenost i istinoljubivost. To je osobina kojom je uzvišeni gospodar opisao svoj govor. Kazao je u svojoj plemenitoj knjizi وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلَ A koji istinitije od Allaha govori. Dalje, kada uzvišeni gospodar opisuje najbolje ljude, one koje je on odabrao da njegovu riječ prenesu Božije poslanike, opisao ih je riječima da su bili iskreni i istinoljubivi. Tako, na primjer, za Ibrahima alejhiselam je kazao وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا Spomeni u knjizi Ibrahima, on je doista bio istinoljubiv vjerovjesnik. وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ مُوسَ إِنَّهُ كَانَ مُخْلَسًا وَكَانَ رَسُولًا نَبِيًّا Spomeni u knjizi Musa, on je bio istinoljubiv vjerovjesnik i poslanik. وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِدْرِيسَ إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا Spomeni u knjizi Idrisa, on je bio istinoljubiv vjerovjesnik. Dalje, kada uzvišeni gospodar govori o posebnoj skupini u koju će smjestiti sebi odane robove koji su slijedili njega i njegovog poslanika, govori da će to biti skupina poslanika, iskrenih i šehida. Dakle, onaj koji želi da se okiti onom osobinom kojim je uzvišeni gospodar opisao svoj govor, kojim je uzvišeni gospodar opisao sebi odane robove, koji će smjestiti u posebnu skupinu na sudnjem danu, mora povesti računa o svojoj iskrenosti i svojoj istinoljubivosti. Uči nas Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem da vjernik ne može biti lažac. Jedne prilike je upitan Allahov poslaniće, može li vjernik biti kukavica? Kazao je, može. A može li vjernik biti škrtac? Kazao je, može. A može li vjernik biti lažac? Kazao je, ne može. Jer vjernik je onaj koji vjeruje u Allaha, ima povjerenje u njega. A on na takav način ima poseban status i među ljudima. Treba da ima povjerenje kod ljudi. A kako će imati povjerenje kod ljudi ako govori neistinu? Niko ne voli da ima prijatelja, da ima druga, radnoga kolegu, onoga koji lažac, koji će ga prevariti jednoga dana na cjedilu ostaviti. Koliko je to važno u islamu, to govori da insan i kada vlastitom djetu kaže dođi da ti nešto dam, da bi ga privolio da mu dođe, ako mu ništa ne dane, to se ubraja u laž. A zašto ljudi lažu? Ljudi lažu nekada zbog toga što osjećaju neku zlobu, osjećaju želeći nekome da neku štetu nanesu. Imamo primjer u Kur'anu Kerimu kada braća Jusufa alejhi selama i svoje zavidnosti i zlobe nanose štetu svome bratu Jusufu, a onda dolazi svome ocu i lažu ga da ga je pojeo vuk. Vrlo često ljudi u vremenu u kojem živimo lažu zato što im laž u trenutnoj situaciji u kojoj oni jesu donosi neku korist. Oni smatraju da će to riješiti njihov problem i izbaviti ih iz neke neugodne situacije. Ono što insan mora znati, laž nikada ne može biti rješenje. Laž nikada ne može biti lijek. To je samo način koji nam može dodatnu glavobolju zadati i način da nam stvori još veći problem. Ako ne odmah, onda sigurno poslije. Zato je Hazreti Omer radijallahu anhu običajio govoriti, zar ti nije draže da te istina kod Allaha izbavi od toga da te laž kod ljudi spasi. I ovo je ključni moment kada govorimo o iskrenosti i istinoljubivosti, jer onaj koji iskren odnos sa Allahom uspostavi, njegova djela će biti iskrena. Onaj koji kaže da je iskren u svom odnosu prema dragom gospodaru, on će biti iskren i prema bračnom drugu i prema svome prijatelju i prema svome poslodavcu i poslodavac prema svome radniku, jer ne priliči onome koji kaže da je Allahu odan da bude lažac. Ono što je posebno važno naglasiti kada je u pitanju iskrenost jeste da insan vodi računa o iskrenosti u svojim djelima. Jer je to pokazatelj kakav sam ja prema svom gospodaru. A Allah prima ona djela koja su iskreno učinjena. Zato je Hazreti Alija govorio, nemoj voditi računa samo o tome koliko djela da uradiš, nego vodi računa o djelima koja će ti kod Allaha biti primljena.
a Allah prima od onih koji su iskreni. Zato su pojedini velikani u našoj povijesti trudili se da kada čine neka djela da ih sakriju. Da sakriju želijeći sačuvati iskrenost u njihovom postupanju. Za učitelja našeg imama Ebu Hanife Ibrahime Nahaija se kaže da kada bi učio Kur'an, a onda mu ušao neki gost, on bi čim prije prekrivao svoj Kur'an nekim platnom. Da onaj koji ulazi ne bi vidio da je on u tom ibadetu, želijeći se sačuvati samodopadljivosti i želijeći sačuvati iskrenost u tom dijelu. I hvala Allahu koji nas je počastio mjesecom Ramazanom, čiji temeljni ibadet post, za koji ulema kaže da upravo postom insan gradi svoju iskrenost. Jer ja kada postim, to je između mene i moga gospodara. Niko od ljudi ne može znati u onom trenutku kada se ja umivam da li sam progutao kap vode. Koliko je važan iskrenost u našim dijelima, govori nam i Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem, govoreći o trojici ljudi koje će uzvišeni gospodar dovesti na sudnji dan. Jednog od njih gospodar je počastio da se borio na Božijem putu, na tom putu izgubio i svoj život, pa kada dođe pred gospodara, bit će upitan šta si uradio sa blagodati koja ti je data. On će kazati, gospodaru, borio sam se na tvom putu, život sam dao. Tada će mu se kazati, ti lažiš. Ti si se borio da bi se kazalo kako si hrabar i odvažan. Pa su ljudi kazali da si hrabar i odvažan. Biva svoju nagradu si već uzeo na dunjalku. Doći će čovjek koji je učen, učio Kur'an, druge ljude podučavao Kur'an i Kerimu. Pa će kazati, gospodaru, ja sam podučavao druge radi tvoga imena. Kazat će mu se, lažiš. Ti si podučavao druge ljude da bi se kazalo da si učen, a učio si Kur'an da bi se kazalo da si dobar učač. I to su ljudi kazali. Nagradu si već uzeo. Doći će čovjek kome koga je Allah obasuo sa mnogo imetka. I on ga udjeljivao. I kada bude upoznat sa blagodati koja mu je data, on će kazati, gospodaru, ja sam udjeljivao gdje god sam stigao radi tvoga imena. I njemu će se kazati, lažiš. Ti si udjeljivao da bi ti ljudi kazali da si plemenit i da si dobročinitelj. Pa su ljudi kazali. Imam Gazali kaže i zabilježio je u svome ihjau da je prenosioca ovoga hadisa Ebu Hureyru, Božji poslanik alejhi selam, potapšao po bedrima i kazao, ovom trojicom će Allah potpaliti džehennemsku vatru. Dakle, propalo je ogromno djelo šehida, propalo je djelo učenjaka koji je podučavao ljude, propalo je djelo dobročinitelja koji je svoj imetak udjeljivao drugima samo zbog toga što nije bilo iskrenosti u djelima koje su radili. Ako moja djela koja činim zavise od iskrenosti, zar se može desiti vjerniku da ne vodi računa o ovoj osobini? Molim dragog gospodara da nas počasti da budemo od onih koji su iskreni u svojim djelima. Amin.